Danas, nažalost, gledajući zatvorene i prazne katedrale i crkve, možemo izvući mnoge zaključke, ali umjesto toga zavapimo: Gospode, dodaj nam vjere. Gospod ne slučajno već namjerno reče: idi i pokaži se svešteniku. Mi smo, braćo i sestre, ponosni na našega svetog oca Savu, prvog arhijepiskopa naše autokefalne crkve i našeg prosvjetitelja. Ali ima još nešto mnogo važno zbog čega smo ovog momenta ponosi na njega. Prvo, na činjenicu da je on početkom 13. vijeka u manastiru Hilandaru ustrojio bolnicu, a drugo, da je on izvan manastira Hilandara formirao karantin za one koji su bivali zaraženi od onovremenih raznoraznih virusa. Time nam je naš sveti otac Sava pokazao da pored naše vjere i našeg nadanja u Boga te naše molitve moramo biti Božji saradnici u očuvanju našeg zdravlja i imati kulturu liječenja poštujući postulate medicinske nauke. Znamo, braćo i sestre, da je duh srčan, ali naše tijelo je slabo. Sjetimo se svetog cara Davida kako kaže: čovjek je kao trava, dani njegovi kao cvijet poljski, tako procvjeta, jer iziđe duh iz njega i nema ga i ne poznaje više mjesto svoje. Apelujemo na sve vas koji ovo slušate i gledate, da se svi zajedno i jedinstveno skoncentrišemo na ono što je danas najbitnije, a to je zdravlje. I opet kažem, zdravlje. Sačuvajmo tjelesno i duhovno zdravlje koje je pretežnije od svih bogatstava ovoga svijeta. Zdravlje koje će nam itekako trebati u obnovi života naroda i crkve. Imajući sve ovo u vidu, još jedan put sve vas pozdravljamo i čestitamo Vaskrs i pozivamo da koristimo ono po čemu je čovjek najuzvišeniji iznad svih stvorenja Božijih, a to su logosni um naš, te mogućnost i mudrost razlučivanja i mudrog upravljanja situacijom. Ne upadajmo u zamke straha i panike, koje mogu biti jednako opasne, ako nije opasnije i od samoga koronavirusa. I dalje, dakle, čuvajući sebe i druge propisanim mjerama od eventualnih infekcija, pripremajmo sami sebe, našu svetu crkvu i naše hramove za naš veliki praznik Vaskrs. Želimo i hoćemo da Vaskrs slavimo u radosti i veselju, a ne u strahu i zabrinutosti, pripremljeni prije svega duhovno, a potom sredstvima zaštite i ničim ne dovodeći u pitanje našu vjeru, nadu i ljubav prema Bogu i bližnjemu u ovo vrijeme pandemije, proslavimo svjetlo Hristova vaskrsenje pjevajući: Hristos vaskrese iz mrtvih, smrću smrt pobjedi i onima u grobovima život darova. Danas naše misli, naše molitve usmjeravamo prvo prema svima onima koji pate i stradaju od koronavirusa i molimo Gospoda da ih izliječi. Istovremeno tugujemo sa svima koji izgubiše nekoga od svojih najbližih ili prijatelja ili komšija. Sa vjerom i nadom molimo se za blaženo upokojenje svih preminulih. Molimo se da ih Gospod primi u naručje svoje i smjesti tamo gdje počivaju svi pravedni. Posebno pozdravljamo sve ljude, sve ljekare, medicinske radnike i sve zaposlene i angažovane u bolnicama i drugim mjestima liječenja inficiranih koronavirusom. Izražavamo ne samo naše divljenje za njihovu žrtvu, njihovu ljubav prema bližnjima i daljima, već iskazujemo nam im veliko, veliku zahvalnost. Posebno se molimo Bogu za sve njih,
da im Gospod doda snage da i dalje budu dostojni svoga poziva, ali i da ih sačuva od zaraza, stresa i bilo kakve druge nevolje. I na kraju dozvolite da još jedan put svima poželimo srećan i blagosloven Vaskrs i pozdravimo vas, Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse.